Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 24. lipanj 2026. Rekordne vrućine u Europi uzrokuju poremećaje i zdravstvene rizike. Početkom ljeta, u srijedu, zabilježene su rekordne temperature u Velikoj Britaniji i Francuskoj, što dovodi do poremećaja u svakodnevnom životu i povećava zdravstvene opasnosti za osjetljive skupine. Ujedinjeno kraljevstvo je oborilo vlastiti lipanjski rekord s 35,8 Celzijevih stupnjeva u Igonholtu, dok je Pariz dosegnuo 40,9 Celzijevih stupnjeva, najvišu lipanjsku temperaturu u povijesti grada. U Francuskoj je na snazi maksimalno upozorenje na toplinski val za 3/4 teritorija. Nestanak struje u zapadnoj Francuskoj uzrokovao je propadanje kvarljive robe u trgovinama. Europa pod udarom snažnog toplinskog vala, najavljen novi vrhunac u Hrvatskoj. Snažan toplinski val zahvatio je Europu, donoseći rekordne temperature i poremećaje u prometu i radu. Meteorolozi najavljuju da bi vrhunac vrućina u Hrvatskoj tek trebao uslijediti. U Francuskoj su zabilježeni smrtni slučajevi povezani s vrućinama, uključujući 2 djece. Hrvatska nogometna reprezentacija pobijedila Panamu 1:0 na svjetskom prvenstvu. Hrvatska nogometna reprezentacija ostvarila je minimalnu pobjedu od 1:0 protiv Paname u drugom kolu grupne faze svjetskog prvenstva 2026. Utakmica, odigrana u Torontu, donijela je Vatrenima prva 3 boda u natjecanju, čime su zadržali izglede za prolazak u nokaut fazu. Jedini pogodak postigao je Ante Budimir u 54. minuti susreta. Unatoč teškoj i nevjerljivoj igri, pobjeda je ključna za dalje natjecanje, a Hrvatska prolazak može osigurati u zadnjem kolu protiv Gane. Europa se bori s ekstremnim vrućinama, očekuje se prodor saharskog zraka. Europske zemlje suočavaju se s ekstremnim toplinskim valom, a znanstvenici upozoravaju na moguće obaranje temperaturnih rekorda. Upozorenja su na snazi za 23 države, dok su Njemačka, Francuska, Španjolska, Švicarska i Luksemburg pod najvišim, crvenim stupnjem pripravnosti. Francuska bi oko 10. srpnja mogla doživjeti snažan prodor vrućeg zraka iz Sahare, što bi označilo 3. toplinski val u toj zemlji ove sezone. Predviđa se da bi visoke temperature mogle potrajati do sredine srpnja. Državni hidrometeorološki zavod u Hrvatskoj također upozorava na opasnosti od vrućina i daje preporuke za zaštitu zdravlja. Hrvatska nogometna reprezentacija ostvarila pobjedu nad Panamom i približila se drugom krugu svjetskog prvenstva. Hrvatska nogometna reprezentacija ostvarila je pobjedu od 1:0 protiv Paname u drugom kolu svjetskog prvenstva, čim je napravila značajan korak prema plasmanu u drugi krug natjecanja. Jedini pogodak postigao je Ante Budimir u drugom poluvremenu. Utakmica je odigrana u Torontu, a unatoč pobjedi, igra reprezentacije nije bila na visokoj razini. Kapetan Luka Modrić proslavio je svoj 200. nastup za nacionalnu momčad. Hrvatskoj predstoji još jedna utakmica u skupini protiv Gane koja će odlučiti o konačnom plasmanu. Bugarski premijer Radev prijeti vetom na nove sankcije EU-a Rusiji. Bugarski premijer Rumin Radev najavio je mogućnost veta na novi paket sankcija Europske unije protiv Rusije, ako se s liste sankcija ne uklone patrijarh Kiril i bivši predsjednik Lukoila Vagita Alekperova. Radev tvrdi da bi sankcije mogle naštetiti bugarskom gospodarstvu, posebno u vezi s radom rafinerije u Burgasu i isporukama umjetnog gnojiva. Također je branio ulogu Ruske pravoslavne crkve u bugarskoj povijesti. FIFA odredila suca za ključnu utakmicu Hrvatske i Gane na svjetskom prvenstvu. Hrvatska nogometna reprezentacija, nakon pobjede nad Panamom, suočava se s odlučujućom utakmicom protiv Gane na svjetskom prvenstvu. Susret, koji će se održati 27. lipnja u Filadelfiji, sudit će Kanađanin Drew Fisher. Ova utakmica ključna je za plasman i vatrenih EU nokaut fazu natjecanja. Trenutno, Engleska i Gana imaju po 4 boda, Hrvatska 3, a Panama je ispala. Pobjeda bi Hrvatskoj osigurala najmanje drugo mjesto u skupini. Rekordne vrućine u Europi, više od 350 milijuna ljudi pogođeno. Početak ljeta donio je rekordne temperature u Velikoj Britaniji i Francuskoj, s više od 350 milijuna ljudi diljem Europe koji se suočavaju s ekstremnim vrućinama. Ove visoke temperature uzrokuju poremećaje u svakodnevnom životu,
utječu na radne i obrazovne uvjete te povećavaju zdravstvene rizike za osjetljive skupine stanovništva. Meteorolozi upozoravaju da bi se razdoblja ekstremnih temperatura mogla nastaviti i u nadolazećim tjednima, a očekivano osvježenje biće kratkotrajno. Nekoliko europskih zemalja, uključujući Nizozemsku, Francusku, Španjolsku i Italiju, uvele su posebne mjere poput zona za rashlađivanje i zabrane prodaje alkohola na javnim mjestima kako bi se ublažili učinci toplinskog vala. SAD produljio izvanredno stanje za Zapadni Balkan. Sjedinjene Američke Države produljile su za dodatnih godinu dana odluku o izvanrednom stanju koje se odnosi na Zapadni Balkan. Ova mjera, koja je prvobitno uvedena 2001. godine, temelji se na procjeni američke administracije da događaji u tom dijelu Europe predstavljaju prijetnju nacionalnoj sigurnosti SAD-a. Produženje izvanrednog stanja ukazuje na nastavak zabrinutosti SAD-a glede stabilnosti i sigurnosti regije. Predsjednik Milanović oduzeo Branimiru Glavašu 7 odlikovanja. Predsjednik Republike Zoran Milanović donio je odluku o oduzimanju 7 odlikovanja Branimiru Glavašu. Odluka je objavljena u Narodnim novinama, a uslijedila je nakon pravomoćne presude Visokog kaznenog suda kojem je Glavaš osuđen na 7 godina zatvora zbog ratnih zločina nad civilima u Osijeku 1991. godine. Među oduzetim odlikovanjima su red kneza Trpimira s ogrlicom i Danicom, red kneza Domagoja s ogrlicom te red Bana Jelačića. Presudom su na zatvorske kazne osuđeni i ostali optuženici u predmetu. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.